skupina, jača skupina na 400 metara prepone. Tu nam trče Petra Šešun, Nela Mačković, Anja Ramić, Leja Nolković, Klara Kudric-Merke, Tina Polić i Karla Puntarić. Evo tu prva je Ivo, Zela Mačković i Anja Ramić, te bit će borba za zlatno odličje, ima njih dvije. Čini se kako će Anja Ramić imati pobjedu sa 61-50.